Koliko imate recimo nekretnina ili pokretnina? Nekretnina nemam, znači imam ono što gdje živite? Dakle, imam stan u kojem živim i to je to, dakle, što imam kao nekretninu. Ali koliko ušteđevina imate? Nemam ušteđevinu ni na domaćim ni na stranim bankama. Vaša rodbina? Također moja rodbina nema, ona rodbina za koju ja znam, znate, i sa kojom mogu da razgovaram na tu temu. Nijesmo mi, dakle, ljudi koji bi virili u tuđe novčanike, ali ako mislite da bi se moja imovina mogla naći na računu moje supruge, mog sina, mog brata ili moje sestre, varate se, jer niti tu ima moje imovine, a niti ima njihove imovine. Oca ti mafijaškog u vrg vrca repa.